može i 24. lipnja, kada god hoće, onda meni je sve. Znači, dajte mi još 15 sekundi. Pa jedno, ja sam sad čuo neki dan da će biti utorak, srijeda, četvrtak, petak, subota, sad je početak sada, pa ne početak sada, što je sad 24. Mislim da je 24. sjećan, za predmetom. Kad god oni budu spremni, to je sve okej, ono što je samo bitno, ja tu još jedan put želim naglasiti. Prvo, cijela ta inicijativa, poštujući sve naše građane koji su dali potpise, u svojoj substanci besmislena. Dakle, ona ništa neće promijeniti na način kako se upravlja kriza korone. Dakle, Hrvatski sabor ima tu nadležnost da bira na koji način će donositi odluke. Te smo odluke donijeli prije sad skoro već 2 godine, članak 16 Ustava, ovaj drugi dio koji se tiče zakona, ne znam gdje je to prošlo iskreno. Ali dobro, to je sve inicijativa koja ima samo jednu vidljivu zadaću, to je da ima vidljivost, da su egzaltirani od te vidljivosti, pa onda to čine to što čine, to nije nikakav problem. Što se nas tiče, mogu se već jučer popodne donijeti sve potpise na Markov trg, mogu je predsjednik Plenković poslati svojih 5-6 suradnika, pa da zajedno s njima i nama gledamo, brojimo te potpise bez ikakvog problema. Ti bi dali ovaj dan o tom potpise. Ako oni prvo još to malo poslože, filtriraju, ažuriraju, ima vremena za to. Je li vas iznenadio broj popisa tih 400 tisuća i hoće li državno izborno povjerenstvo kao neovisno tijelo provjeravati? Pa nije li vas iznenadio, jeste vidjeli? Ja ih nisam vidio. Pa nisam ja, tako da nema što iznenadio.